Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas razgovaramo znači, o, o, o narcisu koji glumi žrtvu. Odnosno, pokušat ću na neki način objasniti zašto narcisi pribjegavaju ovakvom ponašanju. Prije nego što počnemo, svakako vam hvala što ste, što ste sa mnom i hvala vam što me pratite. Pretplatite se na moj kanal, uključite obavijesti. Također pripremam Patreon kanal, tako da možete se uskoro pretplatiti na moj Patreon kanal. Ostavit ću link znači, u opisu kanala i u opisu videa. Znači, za osnovno članstvo na Patreonu možete gledati ovaj sadržaj bez reklama. Naravno, sve dok smo na YouTube-u, hvala vam što slušate reklame, to mi, to, to mi puno znači i, ovaj, i hvala vam znači, što ste tu sa mnom, što radite sa mnom. Ako želite raditi sa mnom, svakako mi pošaljite mail. Znači, idemo na narcise koji glume žrtvu. Znači, zašto se to događa? Naravno da... Zašto ja otvaram ovu temu? Kažem, makoliko je dovoljno da znamo da se u nekim relacijama osjećamo loše i zapravo to nam je pokazatelj da trebamo nešto učiniti vizavi tih relacija i tih odnosa, vizavi naše pozicije unutar tih odnosa vjerujem da je, odnosno čak i znam, da je lakše nam svima kada razumijemo određena ponašanja na određeni način, znači u određenoj razini. Jer meni se čini da se onda nekako lakše nosimo sa time ili... Upravo to. Jednostavno se lakše nosimo sa time i u biti nam bude stvar jasnija. Jel? Znači, zašto narcis pribjegne ulozi žrtve? E, problem kod narcisa je što narcis, e, sa, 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 narcisima... E, I to, znači, ako pričamo unutar klaster bija osobito s narcisima, ne postoji s njima e, zdrava rasprava. S njima ne postoji neko zdravo rasuđivanje. To je ono, narcisi stvarno imaju jednu svoju istinu, jedno svoje viđenje i svoje tumačenje stvarnosti, stvari i činjenica koje je nerijetko poprilično odmaknuto od činjenica, da ne kažem uvrnuto, ali zapravo je, po meni je baš adekvatan izraz uvrnuto. Znači, narcis u biti ima jednu svoju istinu koja ima nerijetko jako mali dodir sa realitetom. I zato vi ne možete razumno se sa narcisom dogovoriti, raspraviti nešto, jer narcis ima onu potrebu i nerijetko vještinu okrenuti stvar u svoju korist i zapravo nerijetko narcis e, poprilično koristi izvlači u svakoj interakciji i što je zapravo ironično nerijetko čak ako čak i neće izvuć korist nekako će izazvati štetu kod vas i to je u biti na, na određenoj razini ista ta destrukcija o kojoj ja pričam znači uvijek neka destrukcija A, Zašto narcisi tako? Zato što oni imaju e, iznimno slabe, da ne kažem gotovo nikakve mogućnosti, e, sposobnosti e, introspekcije. Znači, narcis nema sposobnost pogledati u sebe i reći aha, pa, pa možda, u ovoj, možda u ovim situacijama ja griješim. Možda se ne bi postavio tako. I nemojte se zavarati. E, narcis će možda, ovako nešto izjaviti, ali to će biti ako i samo ako će ta izjava dovesti do neke okolnosti iz koje će narcis imati izravnu ili neizravnu korist. Znači, u za, za potrebe manipulacije, mar narcis je sklon izjaviti da čini ove stvari, da gleda u sebe, da analizira sebe, da radi na sebi. Međutim, to ne znači da će narsis te riječi pratiti dijelo. zato imate onu, onu staru akta non verba i e, sa narcisima stvarno morate se držati te mislim ono ako želite iz, e, doći do stvarne istine e, stvarno se treba držati te akta non verba znači dijela, a ne riječi e, zašto, zašto narcis pribjegava ovoj ulozi pa prije svega narcisi razmišljaju na jedan vrlo, skloni su iznimno idealiziranom razmišljanju. Znači oni u biti nisu sposobni nositi se sa, što se kaže, gorkom istinom. Narcis nije sposoban zapravo prihvatiti stvarnu potpunu istinu. I e, upravo iz tog razloga narcis i istinu modificira i u toj modifikaciji od sebe napravi žrtvu taman i da nije žrtva. E, osim što nisu sposobni znači, prihvatiti istinu, prihvatiti činjenice kada te činjenice nisu povoljne za njih, e, narcisi imaju onaj, uvijek imaju onaj stav da e, su zaslužni više od drugih ljudi. Znači, narcis uvijek sebe stavlja na, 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 na neki način napijeda stal i e, narcis uvijek smatra da zaslužuje više od drugih i slijedno kao rezultat takvog razmišljanja narcis uvijek ima onaj stav e, ti mi duguješ, svi mi duguju, cijeli svijet mi duguje i kada to ne dobiva, narcis se u biti, ma koliko je to nerealno. Znači, pazite, nema tu razumnog, razumne dedukcije. Jel? E, pazite, osoba koja nema porameće ličnosti i te kako zna da je to nerealno. Niko nama ništa ne duga. Međutim, narcis stvarno to misli. I sad, šta se događa? Kad narcis stvarno to misli, e, kada ne dobiva to, narcis bude ogorčen i e, ljut i zapravo će se staviti u ulogu žrtve jer smatra da nije dobio nešto što mu odnosno joj pripada. Jer pazite to vam je e, ne znam e, recimo i vi da sjednete u sasvim ispravan auto koji ima znači, pun tank benzina ovo ono i da, da idete ga upaliti, taj auto se ne upali. I vi ćete vrlo vjerojatno biti ljuti. Reći ćete šta je sad ovo, jel? Jer vi očekujete znači, da će se dogoditi stvar koja se treba dogoditi. Tako da u tom kontekstu možda možete razumjeti zašto narci se u tim situacijama uh, ljuti, uh, bude ogorčen i smatra da su ga svi izdali zašto on stvarno on, odnosno on, oni stvarno misle da to njih što se kaže sleduje ma koliko je to nerealno ja znam da to normalnoj osobi čini se totalno idiotski ali stvarno to je tako osim toga e, narcisi jako ovise o, o, o reakciji drugih a zašto je to zato što oni, ne, oni ma kako oni djelovali na van oni nemaju unutarnju snagu. Pazite, osoba koja je izgrađena, emotivno zrela i ima unutarnju snagu, zna tko je i što je, e, e, toj osobi je jako teško poljuljati raspoloženje. Međutim, ako vi stalno ovisite o feedbacku drugih, ako taj feedback nije laskajući i pozitivan, E, zapravo vi postajete e, razdražljivi, ljuti i zapravo možete, se, i možete otići u taj film žrtve. Ali u biti vi samo primate, e, znači vaše raspoloženje ne ovisi o vama. I sad zamislite živjeti život na taj način. Zato ja kažem na, na određenoj razini narcisi su stvarno poprilično tragični. Što, međutim, s druge strane ne umanjuje destrukciju koju oni izazovu. I e, ono što je jako bitno i što, ja, što, što savjetujem da nikad ne zaboravite, narci se uvijek e, osjeća komotnije... E, poznatiji mu je to teren znači narcis je uvijek komotniji u onom nekom raspoloženju ljutnje nego u e, stavu razumijevanja znači narcis nije sposoban kako nije sposoban za introspekciju tako nije sposoban ni za u biti analizirati druge ljude primiti druge ljude jer nema empatiju i samim tim e, narcis ne može imati razumijevanja i ja držim da narcis kada, kada je u situaciji da treba pokazati neko razumijevanje da je tu narcis uh, totalno izgubljen. Tipo, ali onako, i, apsolutno ne razumije. Znači izgubljen, zamislite da se nađete, ne znam, u, u nekom ruralnom kraju Kine gdje svi, ne znam, pričaju kineski i briju nešto svoje i vi ste tu doslovce pali s Marsa. Znači, ja mislim da se narcisi stvarno tako osjećaju kad od njih očekujemo e, razumijevanje. Što znači da e, možda za našu osobnu, za, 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 za vis-a-vis našeg osobnog mira, e, možda i nije uputno biti apsolutno i stalno ljut na njih, zamjerati im, ali je i tekako uputno jako paziti Jesmo li u kontaktu s njima, koliko duboko ide taj kontakt ili odnos i e, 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 koja je dimenzija znači naših relacija. Jer ma koliko mi njih možda razumijemo ma koliko možda ih čak i sažaljevamo mada nemojte to je zamka jer sažaljevanje stvar je u biti osnov sažaljevanja je, je oholost. Tako da, tako da to je isto zamka. Ali kažem, mako koliko ih razumjeli i sve ostalo, nemojte nikad zaboraviti da je sa narcisima uvijek destrukcija. A držim da smo mi ovdje ne zbog destrukcije, nego zbog da doživimo jedan lijep kvalitetan život. Da živimo život kakav želimo. Evo, to je ono što, što vam ja želim i to je, to je nešto što držim da je e, moja poruka ovdje. Tako da, živite život kako želite. Kakav želite. Evo, nadam se, nadam se da vas ovaj video nalazi dobro. E, hvala vam na ovom vremenu i ovaj, hvala vam na ovom razgovoru i vidimo se u sljedećem videu. A do tada budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!